to i nije jasan stav da netko nije načelno protiv nečega. Jasan stav je, s obzirom na trenutno stanje vojnih snaga, vojni rok bi trebao trajati prema onome što je meni dostupno, a meni to nije dostupno. Ja sam ovdje trenutno u funkciji kandidatkinje. Tako da moj stav je uvjetan i preliminaran prije nego što budem imala sve informacije. Je da taj vojni rok treba trajati minimalno 3 do 4 mjeseca ili da vojska, odnosno sve ono što treba biti uključeno u taj vojni rok, jest ili nije trenutno dostupno i sposobno. On također ima neke spoznaje o vojsci i treba dati malo jasnije odgovore i na pitanja vojnog roka. Možda se slaže s njim. Možda se slaže, ali mi to nismo čuli. Jer nisam načelno protiv, ne znači ni slagati se, niti ne slagati se. Nego kalkulirati, s obzirom da je riječ također o jednoj temi koja izaziva prijepor u hrvatskoj javnosti. A moj stav oko toga je sljedeći. Kada postanem predsjednica Republike Hrvatske, s naglaskom na upotrebi upravo vojne znanosti i naših vojnih stručnjaka, koji su najbitniji da bi ovaj sustav funkcionirao i da ne bismo imali sigurnosnu ugrozu, koji su naši stratezi, pružit ću jasnu analizu i dati potpune odgovore o tome treba li vojni rok Republici Hrvatskoj, koja je to sigurnosna ugroza, mi još uvijek ne znamo zašto i koliko bi on trebao trajati. Ali ono za što se sigurno neću založiti je da imamo provizorni vojni rok koji u praksi, u smislu sigurnosne zaštite, neće značiti ništa. To je za mene rasipanje proračunskih sredstava i to neću podržati. Ako ćemo imati, imat ćemo nešto kvalitetno ili nećemo imati ništa. Ali ćemo i znati zašto. Što je sa ovlastima u vanjskoj politici, kako je vaše mišljenje o priznanju Palestine? Dakle, što se tiče pitanja koja se odnose na vanjsku politiku, pa tako i priznanja Palestine, u donošenju takve odluke rukovodim se sa tri kriterija. Prvi kriterij je svakako međunarodno pravo, drugi kriterij je mirotvorstvo i humanitarnost, koji je temelj vanjske politike. I treći kriterij su one institucije s kojima surađujemo, odnosno one unije, u ovom slučaju Europska unija i ono što ona čini. U tom smislu smatram da u ovom trenutku Hrvatska treba nastaviti pažljivo motriti situaciju, a ne biti arbitar u ovom sukobu. Međutim, i to je jedna tema o kojoj bismo trebali ozbiljnije razgovarati, jer način na koji ona trenutno došla u javni prostor sa jednim istupom aktualnog predsjednika ima najmanje dvije problematične točke. Prva je da je o toj temi izašao bez konzultacija sa premijerom, a znamo da kada se recimo radi o priznanju Kosova, da je bilo riječ o odluci koju je donijela Vlada Republike Hrvatske, jer on nije samo kandidat za predsjednika Republike Hrvatske, nego on je aktualni predsjednik Republike Hrvatske. I njegove izjave o priznanju neke države imaju vanjsko-političke posljedice. A druga stvar koja je itekako problematična je da je prvi put tu temu i svoj stav iznio stranim diplomatima. Republika Hrvatska je suverena država koja se o tome konzultira i donosi u tako ozbiljnim i osjetljivim pitanjima zajedničku odluku između onih institucija koje kreiraju vanjsku politiku, a sigurno prvi kojima se priopćava nisu nekakvi strani diplomati.